U slavonskom dvoboju susreli su se Cibalija i Osijek 2. Odluka o pobjedniku pala je u drugom poluvremenu, a Aleksa Latković u svojoj je prvoj službenoj utakmici za bijelo-plave odmah upisao i svoj prvi pogodak. Prvo poluvrijeme prošlo je bez većih uzbuđenja. Moglo je biti opasno pred osječkim vratima u 31. minuti. Bajić se sa sredine terena sjurio u kazneni prostor Osječana, ali bez uspješne završnice. Pred kraj prvog poluvremena bijelo-plavi pokušali su zaprijetiti iz prekida, ali Ilićev udarac odlazi pokraj vrata domaćih i na predak se odlazi s 0-0. Drugo poluvrijeme donijelo je konkretnije prilike za obje momčadi. Kuzminski je zaprijetio u 52. minuti, ali njegov udarac sjevnuo je iznad Cibalinih vrata. Prvi pogodak pao je u 53. minuti. Vinkovčani gube loptu, kolega dodaje Latkoviću koji je matirao Marjanovića i dovodi bijelo-plave u vodstvo od 1-0. Pavlak je u 67. minuti pokušao iznenaditi osječkog vratara, ali je Barešić dobro postavljen. Izgadnu priliku za izjednačenje Vinkovčani su propustili u 78. minuti. Matošević je ubacio za Bajića, ali Cibalin napadač ne uspjeva dobro zahvatiti loptu. Osječani su pobjedu potvrdili u 85. minuti. Benić dodaje kolegi koji je zatresao mrežu Cibalije za 2-0. Minutu nakon pogotka Beljo je pokušao povećati vodstvo bijelo-plavih, ali njegov udarac skida Marjanović i do kraja utakmice ostaje 2-0 za goste koji su u grad na Dravi ponijeli sva tri boda. Očekivali smo puno od ove utakmice. Mislim da je utakmica bila izjednačena. Čak smo mi u prvom poluvremenu po meni bili opasniji. Više smo imali neke prilika nego Osijek i opet na kraju se opet ponavljaju naše stare boljke, ta čašćenja protivnika. Ja sam mislio da smo stali s tim, ali očito da nismo. Iz čiste naše lopte, u biti iz našeg posjeda mi primimo tako naivan gol. Očekivali smo Cibaliju 4-4-2, izašli su u rombu, zatvorili su nam šesticu pa smo pokušavali tu sa našom osmicom malo spustiti pa tu neku progresiju napraviti u prvom poluvremenu. U drugom su se malo otvorili i imali smo odmah više progresija i više šansi, pa je to na kraju tak završilo.